Dobar dan, dragi ljudi, ovo su tu vrlo za mene tragični ostaci jedne od dvije jele koje su moji pokojni roditelji zasadili, od kojih sam ja imao hlad. Evo vidite da je sad tu pripečak na stanu i zato su to pokojni roditelji, znači moj otac i majka i zasadili. Ovo je panj od jedne od te jele, to je još 60-ih su zasađene. Sad ću vam pokazati, ovdje je panj druge, evo isto da vidite mjerilo. I kao što sam bio rekao, to je susjeda Ružica Hurčak tražila od grada i tamo je naišla na ljude koji su pobili ono što su prije toga bili tvrdili. Dakle, prije toga je komunalni redar još 2014. na njihovo traženje bio rekao, evo možda ćete tu pročitati. Dakle, također uvidom u zemljišne knjige utvrđeno je da je navedena parcela u privatnom vlasništvu više osoba. Pošto se borovi nalaze na privatnoj parceli, ako se suvlasnici usuglase mogu srušiti navedene borove o vlastitom trošku, jer grad nije nadležan za drveće u privatnom vlasništvu. Dakle, isto takvo crnogorično drvo ima tu kod susjeda, za kojeg mi je ova Ružica Hurčak rekla da je on zapravo, znači, Zdravko Žigrović pisao tu prijavu protiv mene. To ne znam, ali ja ću ga pitati da li je to istina, naravno. Ako je on ima sam takvo drvo, a tražio je da se moja ispila, to će me jako začuditi i mislim da on kao lovac bi trebao biti humanist. Uglavnom, dakle, to sam vam već snimao video da tamo u nastavku ima još nekoliko takvog drveća i vidite da iz ovog dokumenta da se to nije smjelo napraviti, da je to divljaštvo i nasilje. Hvala.